Još. Aj još, još ne, još naprijed, još, dobar, puštaj. To tu, beži to tu. Pogledaj gdje ti ostavlja kanap. Pa pomeri se, vidi gdje ti stoji kanap. Jel viš gdje ostaje kanap? Vladimire, pogledaj kanap gdje se zadržava. Vidi. E, moj Vladimire. Jesi snimio? E, moj Vladimire, nisam još. Čekaj! Zorane! Daj mi jednog dole!